vedra, grliti bijela jedra. Kraj školske godine. Još samo 10-ak dana. I još samo 50 sati. I zazvonit će zvona iz prizemna i sakata. I prestat će sve brige svijeta. Zatvorit će se školska vrata. A školski sat će stati. A ja ću veselo sa svjedodžbom u ruci otrčati mami i tati.